Europska unija nastoji pomoći Bosni i Hercegovini da ubrza reformske procese s ciljem dobijanja kandidatskog statusa, pa se umjesto ispunjenja 14 nužnih prioriteta razmatra mogućnost kreiranja takozvane mape puta koja bi podrazumijevala postupno ispunjenje reformskih obveza. Rečeno je to nakon sastanka predsjednika Europskog vijeća Charlesa Michela s predsjednicima Stranke demokratske akcije Bakirom Izetbegovićem i Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine Draganom Čovićem. Obojica su sastanak ocijenila korisnim i pozitivnim, iako na njemu nije došlo do konkretnih dogovora. Michel je u BiH stigao nakon posjeta Tirani i Beogradu, a uoči samita šefova država i vlada Europske unije, uz kojeg će u lipnju biti organiziran i samit za Zapadni Balkan. Detaljnije, Arduana Pribinja. Stiče se dojam da je posjeta Charlesa Michela Bosni i Hercegovini prije svega imala za cilj relaksirati političke prilike u zemlji. I ova posjeta ovdje rezidenciji delegacije Europske unije i sastanak koji je održan tu danas, a koji je trajao puna 3 sata, je ocijenjen od strane učesnika vrlo pozitivnim i vrlo korisnim. Mada na njemu nije razmatrano ništa konkretno, nije bilo konkretnih dokumenata, potpisivanja izjava o čemu su spekulirali pojedini mediji. Nije se govorilo o konkretnim rješenjima, tek se razgovaralo o problemima, kako su nam kazali učesnici ovog sastanka. Njih je naravno mnogo i Bosna i Hercegovina ih ne može integralno rješavati kako bi ispunila tih 14 prioriteta za dobijanje kandidatskog statusa. I u tom kontekstu se sada govori o promjeni pristupa, odnosno o izradi takozvane mape puta koja bi mapirala ili definirala ključne probleme oko kojih možda postoji suglasnost svih političkih stranaka kako bi se nešto učinilo i na takav način došlo do novog zamaha, a Bosna i Hercegovina eurointegracijske procese ponovno vratila u svoj politički fokus. To znači da se može očekivati u dogledno vrijeme da BiH političari sjednu za sto i definiraju tu takozvanu mapu puta, no pitanje je šta je kojoj stranci prioritet. I u tom smo kontekstu ponovno čuli različite izjave ovih ključnih političkih igrača u Federaciji Bosne i Hercegovine. Dragan Čović je nakon ovog sastanka ponovio kako HDZ jeste za održavanje izbora, ali kako se oni ne mogu održati prije nego se definira kako će biti popunjen Dom naroda Federacije Bosne i Hercegovine. Dakle, ova stranka i dalje visoko na listi svojih prioriteta vidi pitanje rješenja izborne reforme. Od Bakira Izetbegovića smo pak čuli kako ove teške teme treba ostaviti za jesen nakon izbora. U suštini, svi problemi koje Bosna i Hercegovina imala prije posjete Charlesa Michela i dalje ostaju na stolu. Ovom se posjetom samo tražio drugačiji način kako prići tim problemima i kako ih rješavati.